Ovih dana se obilježava 28 godina od genocida u Srebrenici. U jednom od najvećih zločina na prostoru Europe nakon Drugog svjetskog rata u Srebrenici su ubijeni ljudi zbog drugačijeg imena, nacionalne i vjerske pripadnosti. Ovo stradanje je svjedočanstvo beščašća, ali i opomena generacijama koje dolaze da se takva strahota više nikada ne smije ponoviti. Beskompromisno suočavanje sa svim tragičnim događajima iz prošlosti uz jasno adresiranje odgovornosti od ključnog je značaja za izgradnju međunacionalnih i međuvjerskih odnosa na ovim prostorima. Međunarodni sud pravde i Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju svojim odlukama dali su krivično-pravni odgovor u odnosu na genocid u Srebrenici. A svima nama ostaje i ljudska dužnost da odlučno osudimo bilo kakve pokušaje relativizacije. Žao mi je što zbog predstavljanja Crne Gore na NATO samitu nisam u mogućnosti da danas, 11. jula, posjetim memorijalni centar u Potočarima i poklonim se sjenima nedužnih srebreničkih stradalnika. Svakako, to ću kao predsjednik Crne Gore sa osobitim osjećajem pijeteta učiniti prvom narednom prilikom.